Danas je ugostiteljstvo izrazito dinamičan i kreativan posao. Gastronomija se razvija, puno je tržišnih trendova koje treba pratiti. Kad pogledamo na Instagramu što se događa na raznim profilima food blogera. Biti konobar za mene je to izrazito dinamičan posao gdje imate priliku upoznati mnoge različite ljude iz različitih zemalja, znači razgovarati na stranim jezicima, upoznati različite kulture. S druge strane, kuhar isto tako može osmišljavati dnevne ponude, sezonske jelovnike, tematske jelovnike. Tu je i mogućnost napretka u školovanju. To je jedan lijepi, kreativan, dinamičan posao za mladu osobu. Upisao sam zanimanje za kuhara, jer od uvijek me zanimalo kuhanje, jela. Od kad sam bio mali sam radio nešto u kuhinji, gledao kulinarske emisije na televiziji i tako to. U kuhinji smo i učenici i učenice, svi se dobro slažemo, timski rad i sve je najbitnije. Pod kuharstvom prije nego što počnemo nešto raditi, o tome pišemo u bilježnicu, opisujemo i razgovaramo o tome, onda počnemo raditi jela, serviramo. Sa školom sam jako zadovoljan, profesori su svi dobri, učenici također, kolege. Kuhar mora imati vještine toga da bude brz, da može pripremiti puno jela u jako malom vremenu. Možemo probati puno jela i sve, i to odmah od prve godine, jer se od osnova pa nadalje sve učimo. Praksu vodi znači mentor, jedan u školi, jedan u restoranu koji vodi učenika kroz sve faze. I mislim da prakse treba biti što više za vrijeme školovanja kako bi već mladi učenici za vrijeme svog obrazovanja što više toga naučili i iskusili u samom restoranu. Imamo praksu ovdje, ovako imamo kuharstvo u kabinetu, a i neki su izvane i to u hotelima i restoranima. Na praksi u restoranu pripremam najčešće gotova jela, tako ili pomogli, ne znam, očistiti tu i tamo i tako. Za kuhara nastavimo 3 godine, znači 3 godine školovanja. Može se upisati 4. godina, onda na faks i usavršiti to sve do kraja. A poslije škole idem na sezonu na more raditi odmah već. U prvoj godini sam znači bio većinom pomoćni kuhar i tako to na praksi, a u drugoj, sad u 3. godini već pripremam jela i sve oko kuhinje i narudžbe. Školovanje za zanimanja konobara i kuhara zanimljiva su i po tome što već i za vrijeme školovanja imate mogućnost zarade. Zanimanje konobar je 3-godišnji smjer. Učimo puno stranih jezika kao što su francuski, talijanski, njemački, engleski. Imamo praktični dio koji traje 8 sati na tjedan i teoretski strukovni predmeti i strani jezici. Praktični dio nam se odvija, znači imamo objekt u kojem idemo na praksu i još imamo jedan dan u tjednu kabinet u školi gdje svi zajedno vježbamo postave, barove, kuhamo kave, uvježbavamo se za sve ono što nam je potrebno za praksu. Ne radimo razlike između učenika i učenica. Odlično se slažemo, učimo jedni sa drugima, svi smo znači kao jedan tim. Trebali biste biti strpljivi, puno spretni, ljubazni, znati sa ljudima raditi i gostovinku pravo. Možemo se dalje školovati, imamo različit spektar zanimanja koje možemo proći. Bili smo u Rovinju na ljetnoj praksi, tamo su bili 3 tjedna. Svi smo bili podijeljeni na grupe, jedni su radili sa vinima, jedni su sa hranom. Bilo nam je plaćeno, smještaj smo imali isto tamo. Tako da odlično, isto tako idemo i po ljeti na ljetne prakse svi skupa ko razredi. Odlično nam družimo se i odmah učimo nešto novo. Sve što naučimo u školi možemo jako dobro primijeniti u praksi, puno nam je jednostavnije. Puno brže se snažimo u situaciji, znamo kako odreagirati, znamo pravilno raditi već u samoj praksi zato što vježbamo. Sad nam je odlično zato što imamo praksu i u školi i u hotelu gdje mi odlučimo da ćemo ići. Ovdje u školi, kao što vidite, radimo ovakve vježbe i da sve to primjenjujemo onda na praksi gdje zapravo radimo. Tu su nekakav svakodnevni posao, da tako nazovemo, ali razna posebna događanja, svadbe, zatim tu je catering koji za mene osobno je izrazito kreativan posao. Kada iziđete na teren, kada vidite gdje ćete složiti taj posebni stol u prirodi, to bude jako lijepo, kreativno i lijepo za vidjeti, a gostima fino za probati.
vidjeti, gdje čovjek može vidjeti kako je posao konobara i kuhara i na terenu. Znači nije uvijek sve vezano samo uz sam restoran, a osim toga ono što mladi zaposlenici mogu još doživjeti su razne edukacije i seminari na koje se odlazi, jer danas uistinu ima jako puno specijaliziranih tečajeva. Tržišni trendovi se jako mijenjaju i gastronomija napreduje. Bio sam na natjecanju Kompasta, tamo smo bili ja i još jedna izrazita prijateljica, osvojili prvo mjesto i pripremam se sada za natjecanje u kuharstvu gdje radimo sljedove jela. Ja sam jednom bio na natjecanju iz Fish Paprikaš sa Leonom, prvi smo bili u Fish Paprikaš. Pa mogu i preporučiti da upiš za kuhara, to je ipak jedno od traženih zanimanja, ali da se pripremi na veći rad. Tako da preko dana će raditi sve ono po 12 sati možda, ali je jako dobro plaćen posao, jer ako se to voli i sve, to je lagano. Dobro upisati za kuhara zato što je to najtraženija djelatnost u Hrvatskoj i vjerojatno će biti još nekih 10-15 godina tako. U ugostiteljskim zanimanjima kuhara i konobara postoji mogućnost napredovanja i znamo da danas pravi profesionalni, oni vrsni kuhari i šefovi kuhinja imaju jako dobra primanja. Nakon završenog školovanja imamo mogućnost zaposlenja u većini restorana, kafića, hotela i tako dalje. I trenutno najtraženiji neki posao za sezonu i ako odemo negdje van isto imamo mogućnost odmah se zaposliti. Pa ja imam stipendiju od Valamara i tako da nakon završetka škole idem u Poreč i veselim se tome. Nećete morati dugo čekati posao, nego ćete se moći zaposliti, imati novaca i uživat ćete u životu. I puno ćete proći svijeta. Nekako je ugostiteljstvo zapravo stil života. Čovjek vidi koliko je to dinamično i koliko je lijepo biti stalno u interakciji sa gostima. S druge strane, to je jako kreativno, uvijek se događa nešto novo, prilagođavamo se modernim vremenima, nikad nije dosadno, uvijek ste u društvu nekoga i radite sa hranom.